Masovna demonstracija sile. Tenkovi i topništvo. Više od 100.000 ruskih vojnika. Američka vojska kaže kako je ta ruska sila sada dovoljno snažna da preuzme Ukrajinu. Rusko-ukrajinska kriza danas je tema sjednice Vijeća sigurnosti UN-a, a ambasadorica SAD-a kaže da će pokušati natjerati Rusiju na izolaciju od svijeta. Naši glasovi su ujedinjeni i pozivaju Ruse da se objasne. Idemo tamo da ih saslušamo, ali neće nas omesti njihova propaganda. A ukrajinska ambasadorica u SAD-u uz upozorenja se nada da će ujediniti međunarodnu zajednicu. Ako Rusija napadne Ukrajinu, oni neće stati u Ukrajini. Ali budući da Rusija može staviti veto na bilo što u UN-u, ovo će vjerojatno prije biti kazalište nego stvarno rješenje. No, jedan istaknuti američki senator ima novi prijedlog. Kaže, SAD ne može pristati na ruski zahtjev da se Ukrajina neće pridružiti NATO-u, ali Kijev to može. Njihova je odluka hoće li biti budućeg članstva Ukrajine u NATO-u, a druga stvar za raspravu jeste pitanje ruske okupacije Ukrajine. Mislim da ćemo možda morati krenuti prema ovakvom rješenju. Američki senat ovog tjedna glasa o zakonu koji bi omogućio teške sankcije ako Rusija napadne. To bi uključivalo sankcije, veće vojno prisustvo, pomoć u odbijanju cyber napada koje Rusi nastavljaju koristiti, kao i pomoć u kampanji dezinformacija kojom Rusija pokušava destabilizovati vladu Zelenskog. Ali Bidenova administracija pokušava odgoditi sankcije kao sredstvo odvraćanja. Odnosno, vjeruje kako je prijetnja izoliranjem Rusije iz međunarodnog bankarskog sustava dovoljna da zaustavi bilo kakvu vojnu akciju, što Rusija kaže da ne planira uraditi. Građani Kijeva jučer su na ulicama poslali poruku kako cijene podršku, iako se mnogi nadaju da im pomoć neće trebati. Hanan Nanić, Al Jazeera.